Pa evo, baš ono što sam rekao. Slobodana je vama svaka čast, ali rekao sam, Slobodana znam iz nekih ranih kvizova i osobno, svjestan sam njegovog znanja. I bile su rijetke ekipe koje općenito naprave 16 u više ljudi, kamoli kao i čovjek sam, to je stvarno rijetko. I svečano obećujem pred cijelom javnošću da ću sljedeći put tankirati i odgovoriti krivo, da loši igrač prođe u zadnju u finalnu potjeru, da se ne moramo obračunati. Znate što bi smo mogli sljedeće ljeto organizirati u nudističkom kampu potjeru? A? Zavisno, ono, ja sam slobodan. Ali moraju biti neke pice u igri. Možemo da jenem? Možemo, probajte. Vrijeme sad. Koja se glazbenica 1992. udala za soul pjevača Bobija Browna? Turner. Stop. Rihanna. Whitney Houston. Nastavljamo vrijeme sad. Kojeg je ugarskog kralja Papa Grgur VII proglasio svetim 1083. Stjepan. Točno. Za koji je antički grad Drakon pisao stroge zakone? Atenu. Točno. Kako bi se preveo pojam Entarte te kunst, kojim su nacisti označavali modernu umjetnost? Izopačena umjetnost. Točno. Koji je redatelj snimao horore po djelima Edgara Alana Poa s Vincentom Priceom u glavnim ulogama? Dalje. Stop. Ed Wood. Roger Corman. Corman. Nastavljamo vrijeme sad. Čime se rasprostranjuje plod kokosove palme ako se rasprostranjuje hidrohorijom? Vjetrom. Stop. Vodom. Vodom, hidrohorijom. Pa, mogao sam pravo vodom, ali kako vodom rasprostranjuje, ne razumijem. Dobro, ne vezam. Nastavljamo vrijeme sad. Koji se teški metal niska tališta krije iza simbola Bi? Bizmut. Točno. Koji je čileanski pjesnik imao španjolsku u srcu? Neruda. Točno. Koja je političarka bila američka državna tajnica u prvom mandatu Baracka Obame? Rice. Stop. Hillary Clinton. Hillary Clinton je točan odgovor. Vraćamo vas korak unatrag, nastavljamo vrijeme sad. Zastava koje se europske države smatra najstarijom zastavom Danska. Koja je još točno? Kako su se prezivali izumitelji balona na vrući zrak? Braća Joseph, točno. Koji je prst na ljudskoj ruci jedini sastavljen od dvije kosti? Palac. Točno. U kojem se gradu na sjeverozapadu Francuske održava 24-satna automobilska utrka? Točno. Koji je njemački kartograf 1507. Mercator. U dijelu... Stop. Dakle, koji je njemački kartograf 1507. U dijelu Uvod u opću kozmologiju? Prvi upotrijebio riječ Amerika. Probaću ja. Mercator. Ne. Mogu ja? Može da ne. Waldzmiller. Waldzmiller. Nisam znao. Teško je to jako. Sjetio sam se kasno. Nastavljamo vrijeme sad. U kojoj se je zemlji nastala sportska igra kriket? U Indiji. Stop. U Engleskoj. Engleskoj je točan odgovor. Vraćamo vas korak unatrag, nastavljamo vrijeme, sad. Kako se po grčkoj riječi za zbor naziva povišeni prostor? Točno. U prvoj polovini kojeg je stoljeća Meksiko proglasio neovisnost od Španjolske? 19. Točno. Koji je lik u Gibsonovoj pasiji glumila Monika Bellucci? Veroniku. Stop. Mariju Magdalenu. Mariju Magdalenu. Vraćamo vas korak unatrag, nastavljamo još ovih 9 sekundi, vrijeme ide sad. Kako se zove gospodarska politika koju je od 1933. provodio Franklin Delano Roosevelt? Točno. Koji Disneyev crtić govori o Indijanki zaljubljenoj u Engleza Johna Smitha? Slobodane, uspjeli ste dovesti vašu ekipu, vaše bratstvo do konačne pobjede. Sjednite. Ovo je kraj emisije, znate. A, dobro. Ide odjeva, voditelj, pa ovo. Prvi put sam. Pobjedili ste, premda ste bili svi izbačeni, pa evo, izvolite, završna riječ. Ne mogu vjerovati. Ponovo pružena šansa, evo. Hvala ekipi na povjerenju. Ja mislim, evo, dokazao sam da je vrijedilo što su mene izabrali. Ali, Dejane, mislim da ste bili preširoke ruke. Ali, Dejan je... Možda, da. Imao loš dan, to moram priznati. Da, zato sam izbacio sve četiri. Malo sam se smrzao na kraju. Da. Dejane, iskreno, ja da sam lovac, ja bih ponudio 20.000 kuna i to bi im bilo sasvim dovoljno. A ja sam, znate, širok čovjek, široke ruke, mislim, šta sam. Dobro. To je tako. Svakome prema zaslugama. Svakome prema zaslugama. Ako su ovo zaslužili, čestitamo. Slobodane, bravo, Dejane, bravo, drugi put malo bolje u završnoj. Bila je to još jedna potjera, hvala što ste bili uz nas. Ugodan ostatak večeri. We'll be right back.